Pa mislim, rekao sam već jučer iza utakmice da stvarno se ja kao kapetan i cijela ekipa ispričavamo svim navijačima Hajduka za ono što smo jučer doživjeli. Sigurno da nije lijepo i svi u busu, ja mislim da nismo progovorili dvije riječi dok nismo došli ovdje do Splita i stvarno smo bili svi utučeni, što je normalno. Ali idemo se okrenuti sad ponedjeljku i Zadru. Jer to nam je najbolje da se vratimo na stare staze i da pobjedom malo vratimo atmosferu u ekipi. Mislim da je teško odmah iza utakmice detektirati. Mislim da je najbolje da se prespavala noć, tako da ćemo sigurno danas na treningu imati analizu gdje ćemo morati vidjeti u čemu je bio najveći problem, ali sigurno da je bio neki veliki problem. Najmanje je tu realnije, 2-2 i ja mislim da je negdje u sredini, jer sad imali smo prije ove utakmice tri utakmice u kojima nismo izgubili od njih. I stvarno nisu oni ni bili toliko nadmoćniji od nas. A eto sad u ovoj četvrtoj utakmici se stvarno poklopilo sve, gdje smo nas svih 11 igrača bili loši, a Dinamo je sve polazilo za nogom. Tako da, ja mislim da to nije realna slika naše momčadi, ali sigurno da je Dinamo jučer pokazao veliku kvalitetu i da nas je zasluženo pobjedio. Pa moram reći da nas je stvarno uzdrmalo ovaj poraz, stvarno u šoku smo i za utakmice nismo mogli vjerovati da nam se to dogodilo, stvarno. Jel. Ali moramo sad pokazati karakter, moramo pokazati da smo ekipa koja vrijedi, koja ovu cijelu sezonu igra stvarno dobro. Sad imamo priliku evo u Zadru u ponedjeljak vratiti se pobjedama i vratiti tu staru sliku. Tako da stvarno svi igrači jedva čekaju tu utakmicu i idemo pokazati da nismo slučajno tu gdje smo. Postoje šanse u preokretu utra? Ne možemo sad mi govoriti da ćemo mi proći u polufinale. Sve utakmice sa Dinamom je uvijek posebna i sigurno da ćemo ovdje u zadnjoj utakmici sezone htjeti pobjediti, jer ovi navijači su zaslužili pobjedu i mislim da bi to svim ljudima ovdje značilo pred ove blagdane. A ništa, nije stvarno lako nešto pametno reći nakon poraza sinoć. Mogu jedino ponoviti riječi kapetana i ispričati svim navijačima u ime cijele momčadi i nadati se da ćemo to ispraviti sad već u ponedjeljak protiv Zadra i nastaviti naše dobre igre u prvenstvu. Stvarno nam ništa nije išlo od noge, njima je sve ih je krenilo i kad tako mi uđemo u utakmicu jako loše, oni su se jednostavno napunili i samopouzdanjem i što je utakmica išla dalje, njima je sve išlo od noge i ne znam, odigrali smo stvarno od prvog do zadnjeg jednu jako lošu utakmicu i mislim da čak nas je onaj drugi gol na početku samog drugog poluvremena presjekao, gdje smo iz ničega primili taj drugi pogodak gdje se kasnije stvarno bilo teško vratiti. Bili smo, skroz smo izgubili samopouzdanje, Dut jedan je se kao da je se boja tražiti balon, pokušati igrati nešto, a oni su nas jednostavno u svim segmentima igre nadigrali. Lako je sad pričati za utakmice, da li smo se trebali zatvoriti kad nas već ne ide ili ali jednostavno mi nismo navikli tako igrati i što sam rekao, kad je krenulo nizbrdo, mogli smo mi raditi šta god smo htjeli, kad je njima stvarno išlo sve od noge, šta god su pokušali, prolazilo je i ne znam, valjda je se ovo moralo dogoditi, stvarno je jako ružno zvuči taj poraz, ali ništa, trebamo se stvarno skupiti svi zajedno i okrenuti se Zadru i pokušati pobijediti, bar na neki način vratiti samopouzdanje i neku dobru atmosferu u ekipu.